Šalom, draga braća i sestre i dragi ukućani vjere. Dobrodošli na našu 33. propovijed pod naslovom Velika oluja koja se približava. I prije nego što krenemo u obrađivanje same teme, htio bih podijeliti s vama neke vijesti. Vjerujem da ste pratili u povezanosti s našim prethodnim propovjedima, jel? Događaji svjetske se tako naprosto odvijaju takvom brzinom da nevjerojatno kako se sve poklapa sa našim očekivanjima. Kažem to jer vjerojatno se sjećate da smo govorili o 83. psalmu koji dakle je na neki način u tijeku ispunjenja, ali će biti sigurno ispunjen u veoma bliskoj budućnosti kada izbije taj dakle arapsko-izraelski rat u kojemu će zapravo Izrael izvršiti aneksiju, odnosno pripajanje svojih povijesnih i biblijskih i povijesnih teritorija Judeje i Samarije, takozvane zapadne obale. Dakle, što će onda kasnije naravno izazvati taj napad Goga iz Magoga, između ostaloga, to će biti jedan od razloga, ne i jedini, ali svakako jedan od mogućih. Što me hoću reći, baš imamo evo pristup nekim vijestima, sada baš u četvrtak je održana virtualna, s obzirom na ovu pandemiju, virtualna konferencija Arapske lige. Mi smo dakle govorili, 83. psalam govori o toj Arapskoj ligi. Dakle, oni su održali, znači, hitan sastanak, kaže, s obzirom na planove Izraela da izvrši aneksiju Judeje i Samarije. Dakle, takozvane, kako ju oni zovu, zapadne obale. Jel? Naime, to je bilo od strane Arapske lige najavljeno, znači u ovaj ponedjeljak je bilo najavljeno da će oni održati taj virtualni sastanak i na tom sastanku raspravljati o tome kako se organizirati da se suprotstave tom izraelskom planu da izvrši aneksiju Judeje i Samarije. Dakle, rekao sam, sastanak je bio planiran i održan je ovaj četvrtak, evo dakle, jučer, znači preko jedne videokonferencije, i dakle, uključivao je sudjelovanje u stvari svih arapskih ministara vanjskih poslova, gotovo iz cijelog Srednjeg istoka, jel? Dakle, oni su raspravljali o tome, vijesti kažu, na tom znači, virtualnom sastanku, kako pružiti političku, pravnu i financijsku potporu palestinskom vodstvu da se znači suprotstavi tim izraelskim planovima. To je dakle rekao sekretar Arapske lige Hosam Zaki. A sastanak je inače bio sazvan na zahtjev palestinskih vlasti. Evo, čisto ovako da vidite kako se stvari znači odvijaju upravo onako kako mi dakle i očekujemo da se stvari trebaju odvijati. Jel? Tako da pratimo i dalje događaj. Jel? Mi ćemo kroz ovu 33. po redu propovijed na temu Velika oluja koja se približava nastaviti razmatrati znači Jakovljevu nevolju. Evo, prošla 32. propovijed je govorila isto o Jakovljevoj nevolji. Pa za sam početak, evo, možda da otvorimo knjigu proroka Ezekijela, 38. poglavlje. Znači, Ezekijel, 38. poglavlje. I tu, znači, u, recimo, od 8 do 12 i 14 do 16 se, znači, govori da će, kaže, na kraju godina, jel, on doći, dakle, na
da taj narod, jel? Na moj, kaže, narod Izrael, 14. redak, jel? I onda zanimljivo što kaže, vidite, u 16. retku, da bi me poznale nacije, kad ću se gože posvetiti na tebi pred njihovim očima. Pazite ovaj izraz, jako zanimljiv. Pred njihovim očima. Znači, kada te snage napadnu Izrael, oči svijeta biti će na njima. Svaka nacija će promatrati. Sa suvremenim satelitskim komunikacijama, internetom i televizijom, sasvim sigurno to će se doslovno ispuniti. Jel? Znači, oči cijelog svijeta će to promatrati. Ezekiel dalje kaže u 18. i 19. retku, znači Boži prorok pod nadahnućem piše, dakle Ezekiel 38. poglavlje, 18. 19. i 22. redak, kaže ovako: i dogodit će se u onaj dan, u dan kad će doći Gog u zemlju Izraela, govori Gospod Jehova, tada će se pojaviti moj bijes na mojem licu i u svojoj ljubomori, u ognju svoje ljutine govorio sam. Zaista, u isti dan bit će veliki potres u zemlji Izraela. 22. redak kaže: i sudit ću mu s pošasti i krvlju, pustit ću na njega silnu kišu i veliku tuču, vatru i sumpor na sve njegove horde i na sve mnoge narode koji budu s njim. Inače, općenito se sve ove izraze sada ovdje koje smo naveli u ovom proročanstvu smatra simboličnima, ali ipak u ovom konkretnom slučaju mi smatramo da ulazimo u stvari u vrijeme kada mnoge stvari koje su bile zapisane će imati i doslovno i simbolično ispunjenje. I bilo bi dobro to uzeti i mudro to uzeti u obzir, tako da onda kada promatramo svjetske događaje i bdijemo i šekujemo, da onda jedno i drugo, znači i simbolično i doslovno, da onda se ne potaknemo ako možda ne bude, jer ako bi bili sad striktno recimo mislili da će se to samo simbolično, a ono se ispuni doslovno, onda ćemo malo biti, jel, uzremani, jer dakle nismo ispravno razumijeli. Jel. Tada mudro je uzeti u obzir, znači, mogućnost i doslovnog uz simbolično, jel, i doslovno ispunjenje. Prorok, vidite, i sami ovdje koristi riječi, dakle, bijes, ljubomoru, ljutinu, zatim spominje veliki potres, onda pošast, krv, silnu kišu, veliku tuču, vatru i sumpor. U vrijeme kada je Ezekiel pisao ovo proročanstvo, ti elementi koje on tu nabrojao su bili među najdestruktivnijima koje su ljudi u to vrijeme poznavali, za koje su ljudi u to vrijeme znali. Međutim, danas ljudi smatraju nuklearno oružje i rakete ili balističke rakete koje nose na sebi, jel, te nuklearne bojeve glave, to se smatra najrazornijom snagom danas, u naše vrijeme. Iako će Gog i njegovi saveznici biti sasvim sigurno opremljeni sa tim oružjem, ono će biti poput vlažnih petardi u usporedbi sa Božjom moći. Možemo samo zamišljati kako, na koji način će se ta Božja ogromna moć, jel, pokazati protiv tih izraelskih neprijatelja.
Ali mi znamo da će ona sasvim sigurno biti pokazana na najspektakularniji način i da će cijeli svijet svjedočiti tome. Znači, svi će znati da se zbivaju neuobičajene stvari. Nešto što se može pripisati jedino Bogu. Dakle, ono što oni budu vidjeli, uvjerit će ih da je zapravo svemogući Bog taj koji se bori za svoj narod Izrael. I vidite, tada milijuni ateista, agnostika i pogana širom svijeta istog će se trena obratiti Bogu. Ne nužno na kršćanstvo, ali vjeri u izraelskog Boga, Jehovu. U 23. redku, ovdje isto u Ezekijelu 38. poglavlje, znači 23. redak, čitamo, on kaže: i uzvisit ću se, dakle sam Bog Izraela, Jehova, kaže: i uzvisit ću se i posvetiti i bit ću poznat očima mnogih naroda. I poznat ćete da sam ja Jehova. I to je, vidite, potvrđeno isto dva poglavlja ranije. Pogledamo 36. poglavlje knjige proroka Ezekijela, znači 36. poglavlje. Ovdje u 23. redku kaže, znači Ezekijel 36.23 kaže: i posvetit ću svoje veliko ime, koje je bilo obeščašćeno među nacijama, jel? I kaže: i nacije će znati da sam ja Jehova, govori Gospod Jehova, kad se posvetim pred njihovim očima na vama. Znači, Bog će biti posvećen, odnosno odvojen, u smislu biti će dokazan kao jedan jedini istiniti Bog u očima svijeta. Kada, dakle, bude čudesno intervenirao, kada se, dakle, bude čudesno umješao na strani izraelske nacije. Dakle, ovdje u Ezekijelu 38.18. možemo vas još jednom taj redak pročitati. Znači, Ezekijel 38.18 kaže: i dogodit će se u onaj dan, u dan kad će doći Gog u zemlju Izraela, govori Gospod Jehova, tada će se pojaviti moj bijes na mojem licu. To je jako, vidite, zanimljiv izraz, bijes na mojem licu. Bog je u stvari preko proroka Izaije, evo ako otvorimo 42. poglavlje Izaije, dakle Izaija 42. poglavlje 14. redak, Bog je preko proroka Izaije ovako rekao, dakle 42. poglavlje 14. redak: dugo sam šutio, bio strpljiv i suzdržavao se. Povikat ću sada kao žena koja rađa. Rušit ću i progutati. I u tom smislu će onda, kao što smo ovdje čitali, se pojaviti bijes na njegovom licu. Taj izraz je simboličan, jer nadam jedan čovjek ne može vidjeti Boga doslovno, jel? I ostati živ. Taj izraz, pojavit će se bijes na mojem licu, pokazuje da, kao prvo, da je Bogu došlo, jer taj izraz isto, znate, se može prevesti do nosa. Zanimljivo. Baš ovdje imam na margini ovog prijevoda koje koristim, kaže do nosa. To znači, drugim riječima, da je Bogu došlo do nosa, odnosno da mu je prekipjelo, odnosno da mu je dosta. I znate, on će tada, obično kako mi, znate, prije nego neki posao idemo uraditi, onda zasučemo rukave, jel, na rukama, prije nego nešto idemo raditi, jel? E, vidite, tako će isto Bog zasukati ili ogoliti svoju mišicu, i to, vidite, ovoga, svetu mišicu, jel? Pred svima,
i izvršit će presudu. I ako su nam Biblije ostale otvorene ovdje na Izaiji, u knjizi proroka Izaije 52. poglavlju, 10. retku stoji, znači Izaija 52.10, kaže Jehova je razgolitio svoju svetu ruku, vidite, pred očima svih naroda, vidite. I kaže, svi kraljevi zemlje vide spasenje našega Boga. Kao drugo, u kom će smislu još se pojaviti bijes na njegovom licu, naime, znate, netko može biti gnjevan, a da to skriva u sebi. Da to drugi uopće ne raspoznaju na njemu, a on je u sebi gnjevan. Ja? Međutim, onda taj izraz pojavit će se bijes na mojem licu, to onda znači, što nam hoću reći, to je znači izvanjska manifestacija, izvanjsko očitovanje njegovog gnjeva protiv te agresorske vojske. Jel? Znači, Boga će se u tom smislu vidjeti u toj nevolji. Jedan od načina na koji će ga ljudi vidjeti, odnosno shvatiti da se on upleo, razabrati da se on upleo u svjetska zbivanja, jeste taj veliki potres u zemlji Izraela, a koji je spomenut u, dakle, Ezekijelu 38.19. Veliki potres. Možemo još jedan dakle, čitati te retke. Ezekijel 38. poglavlje, 19. i 20. redak. Kaže, i u svojoj ljubomori, u ognju svoje ljutine govorio sam, zaista u isti dan bit će veliki potres u zemlji Izraela i drhtaće predamnom ribe u moru i ptice nebeske i zvijeri poljske i svi gmazovi što gmižu po zemlji i sve čovječanstvo na zemlji potrešće se od moje prisutnosti i gore će se razvaliti i strmine će se srušiti i svaki zid će pasti na zemlju. Dakle, naravno to je puno upotrebljeno izraza koji imaju stvarno svoje simbolično značenje. Dakle, nasilje koje će početi, tamo će se proširiti poput raka kad metastazira, kad pusti metastaze. I kada te sakupljene vojske, jel, koje dođu protiv gospodinovog naroda, se okrenu jedni na druge. Jedan opći metež u njihovom, da kažemo, vojnom taboru, svaki će se okrenuti nad svog brata. I to će biti zapravo stanje koje će vladati i širiti se diljem svijeta zapravo. Imaće takav, da kažemo, efekat, domino efekat. Jel? To sam i bili spomenuli prošli put, ako se sjećate u našoj prošloj propovijedi. Znači da će u to vrijeme, jel, anarhija već naveliko biti diljem svijeta. I tu smo čitali, kaže, znači, u Ezekiel 38.20, da će drhtati pred njim ribe u moru. More se obično u Bibliji odnosi na te, znači, nemirne mase čovječanstva, jel? Ljudskog roda, koje nisu pod nikakvim ograničenjem. Onda kaže, ptice nebeske, to se odnosi na sile duhovne kontrole, i vidljive i nevidljive, jer nebesa u Bibliji predočavaju, znači, taj duhovni aspekt svijeta ili društva, društvenog uređenja. Onda kaže, zvijeri poljske, to su poganske vladavine svijeta, znači u poganstvu. I dalje stoji, kaže, svi gmazovi što gmižu po zemlji, i kaže, sve čovječanstvo na zemlji potrešće se od moje prisutnosti, i gore će se razvaliti. To su vladavine. Gore u Bibliji predstavljaju vladavine kraljevstva ovoga svijeta. Kaže, će se razvaliti. I strmine će se srušiti.
I kaže svaki zid će pasti na zemlju. Svaki zid odnosi se znači na svaki zaklon ili mjesto najizgledne sigurnosti i utočišta. Svaka znači od ljudi napravljena institucija ili organizacija, bilo svjetovna ili vjerska, će, dakle, kako ovdje piše, pasti na zemlju. Ja? Toliko će ti, vidite, sudovi biti očiti stanovnicima zemlje, da će oni stvarno znati da je to dan Gospodinov. Da, kao što smo to već spomenuli. Naime, ako otvorite Joel, znači Joel prvo poglavlje 15. redak, znači Joel 1.15 kaže, o kakav dan, jer blizu je dan Jehovin i on dolazi kao pustošenje od svemogućega. Također u knjizi proroka Izaije, Izaija 8. poglavlje 21. redak, znači Izaija 8. poglavlje 21. redak, tu stoji, kaže, nesretan i gladan lutat će kroz zemlju, kad bude izmoren glađu, razbjesnit će se i proklinjati svog kralja. I kaže, pogledat će gore, jel, naravno, na mene u taj dan. Jel. U Ezekielu 38. poglavlje 21. redak se spominje, znači, Ezekiel 38.21 kaže, i doznat ću mač protiv njega po svim mojim gorama, govori Gospod Jehova, mač svakoga bit će protiv vlastitoga brata. Ono što je bitno isto ovdje naglasiti u ovom našem proučavanju, da svrha te, zašto Jehova uopće dozvoljava, dakle, tu Jakovljevu nevolju? Osim da se on posveti, da se obznani pred očima, kao što smo to čitali, svih naroda, postoji još jedan razlog, jako važan, jako bitan. On je opisan u Ezekielu 20. poglavlje 38. redak. Naime, današnji Izrael, znate, nije u stanju u kakvom treba biti. Jel? I današnji Izrael, u stvari, nije onaj Izrael sa kojim će, dakle, kraljevstvo započeti. Jel? On mora biti pročišćen u vatri nevolje. Zato, znači, dolazi to vrijeme Jakovljeve nevolje. Jel? Ezekiel 20. poglavlje 38. redak, i tu stoji, pazite kako to jasno kaže, i odvojit ću između vas buntovnike i otpadnike, izvest ću ih iz zemlje njihova boravišta, ali niti jedan od njih neće ući u zemlju Izraela. Vidite, dakle, da napravi to razdvajanje. Naravno, u Zahariji, gdje se isto opisuje taj napad, dakle, Zaharija 14. poglavlje, od prvog do trećeg retka, znači Zaharija 14. poglavlje, prvi do treći redak kaže, evo dolazi dan za Jehovu kad će se dijeliti tvoj plijen u tvojoj sredini, jer ću skupiti sve narode na Jeruzalem u rat i grad će se uzeti i kuće oplijeniti i žene osramotiti i polovica grada bit će odvedena u ropstvo. Dakle, to su ti otpadnici, ti buntovnici, jel? Kaže, vidite, a ostali narod, ili neki ljudi kažu, a ostatak neće se istrijebiti iz grada. I vidite, bit će posve očito da taj ostatak je zaštićen od svemogućeg Boga, taj sveti ostatak. Naprimjer, ako netko od svetog ostatka bude u nekoj zgradi, na primjer, i ta zgrada se počne rušiti, ubijajući sve druge, taj će pojedinac preživjeti. I sve jedan od pripadnika svetog ostatka će, znači, umaknuti smrti tijekom razdoblja te nevolje.
Naravno, tu smo isto da dalje čitali da će prema, znači, Ezekiel 38. poglavlje, 21. redak, on i posebice 22. redak u stvari, suditi, znači, Gogu sa, kaže, pošasti, znači, to su bolesti. Sjetimo se, recimo, egipatskih pošasti koje su bile, jel? U Mojsijevo vrijeme. Onda kaže krvlju, to se odnosi na nasilje, znači rat, bitka, nesreće i tako dalje. Onda spominje se silna kiša, dakle sigurno ogromne bujice, znači potopi, sjetimo se potopa Noinih dana, jel? Dobro, neće biti baš svjetski potop, jel? Ne u tom smislu, ali dakle sigurno ogromni zastrašujući prolomi oblaka, jel? Onda također spominje se velika tuča. Zanimljiv je izvještaj u Bibliji u vrijeme Jošue, prema Jošui 10. poglavlje je 11. redak kad je Jošua se, dakle, borio sa za Gibeonjane protiv, znači, njihovih neprijatelja. Kaže da ih je više poginulo od, evo možemo to i čitati u Bibliji, Jošua 10. poglavlje, 11. redak, znači Jošua 10. poglavlje, 11. redak, tu kaže Jošua 10.11. Dok su bježali pred Izraelom na cesti koja silazi iz Bet Horona prema Azeki, tada Jehova baci na njih veliko kamenje s neba, tako da su ginuli. I bilo je, kaže, više oni koji su poginuli od tuče kamenja nego oni koji su pobili mačevi Izraela, jel? Jer to pokazuje koliko će biti ogromna veličina tog kamenja koje će padati, jel? Da će ih i u ovom slučaju isto ovoga biti ubijeni više od tog kamenja. Kaže, čak se ispominje izraz, kaže, velika tuča. Jel? Vatra i sumpor, sada tamo smo čitali o potresu, znate, može se dogoditi da će zapravo iz zemlje biti erupcija lave, kao kada je erupcija vulkana i onda će, dakle, ta vatra padati, jel, ovoga. Slično kao kod Sodome i Gomore, je najvjerojatnije je bilo riječ, znači, o isto erupciji jednog vulkana. Dakle, i onda je to padalo, dakle, na Sodomu i uništilo potpuno ta dva grada, zatrlo ih, jel, Sodomu i Gomoru. Ono što se desilo Lotovoj ženi će se ponovno dogoditi. Vidite, sva ta događanja kojima će svijet svjedočiti, to smo na početku vidjeli, Biblija jasno govori o tome, sva ta događanja će, vidite, na neki način pokazati koliko je bila pogrešna ideja kod mnogih, kako su ti izvještaji iz Starog Zavjeta bili samo bajke. To su bile samo alegorije, obične priče, tako napravljene da se iz njih izvuče neka moralna pouka i tako dalje. Ali zapravo, s obzirom da će se sve ovo doslovno desiti, to će pokazati da su svi ti izvještaji u Bibliji, a gdje su se slične stvari događale, stvarno desili. E, to sve istina. Jel? Znači, sve te nevolje će se dogoditi Gogu i njegovim vojskama. Dakle, mnogim narodima koji će biti u savezu sa njim. Dakle, vidite, to je na neki način početak ili uvod u uspostavu Kristovog kraljevstva na zemlji. To će, dakle, biti jedan od najdramatičnijih događaja u povijesti, kako poznajemo. Jel? I također u to vrijeme, naravno, prema Zahariji 12. poglavlje, reci 10 do 13, ako otvorimo Zahariju, spomenuli smo taj sveti ostatak, znači Zaharija 12. poglavlje, 10. do 13. redak, govori da će, znači, oni koji prežive, a to su, dakle, oni, sveti ostatak, oni će, naravno, znati da su bili posebno pošteđeni i oni će se stoga pokajati i žalovati, tugovati za Isusom
kao za svojim jedinim sinom. Kao kad neko tuguje za svojim jedinim sinom. Sveti ostatak će znači tugovati, žalovat će, jer dakle će se smatrati odgovornima kao narod za Mesijinu smrt. I tu jasno piše, znači, kaže, plakat će, kaže, za njim, piše u 10. retku, plakat će za njim, kaže, kao što se plače nad jedincem, kaže, i gorko ga oplakivati, kao što se plače za jedincem. Ja? I na kraju, krajnji ishod svega toga prema Ezekijelu, 38. poglavlje, 23. redak, jel? I uzvisit ću se i posvetiti i bit ću poznat očima mnogih naroda i poznat ćete da sam ja Jehova. Amen.